Dobro jutro, crkvo. Dobro jutro. Eto. Danas nastavljamo sa Markom 9 od 14 do 32. Ja bih za početak vama ispričao jednu anegdotu koja se meni dogodila. Prije nekoliko tjedana naša djeca su dobila neke slatkiše i ja sam pokušavao to od njih sakriti u tom trenutku. Da ne vide i da ne krene odmah nagovaranje i pregovaranje. I nego da im Vanja i ja dajemo malo po malo. I Ema je djelomično skužila o čemu se tu radi. Naravno, ko drugi gura svoj nos nego ona. I rekla je, tata, kaj to radiš? A ja sam odgovoril nešto bezvezno. Ona je rekla, malo si mi sumnjiv. Daj da vidim, kaj to radiš, malo si mi sumnjiv. I ja ju odlifram da ona ne vidi. I onda je otišla do svojeg kolege, šapnula mu je, tak da smo svi čuli, noni, tata nešto radi, malo mi je sumnjiv. I naravno došel i šerif, i kaj se događa, i njemu sam sumnjiv, kaj se tu događa. Cijelo to vrijeme moja draga žena se smijala, okrenuta na drugu stranu, bez ikakve podrške meni, a ja sam se borio da prevladam. I naravno, Noni je odmah tu vidio šansu za bojbu, on je Hulk, ja sam zvijezda Amerika, i tak je to nekak prošlo zaboravljeno. Ali poanta ovog je sumnja. Moja djeca su imala opravdani razlog da posumnjaju nešto u vezi mojeg pokušaja da sakrijem slatkiše. Nije li istina da nam sumnja dolazi prirodno i brzo? Iako nam Bog nikad nije dao niti jedan razlog da bi trebali sumnjati u njega, mi se često nalazimo u situacijama kad sumnjamo ili ne vjerujemo Bogu. Kad se ne bi borili sa grijehom, najprirodnija stvar bi nam bila vjerovati Bogu. Ne bi se borili sa sumnjama da li se on brine, da li ovo njemu po volji, da li će on reagirati, da li će stvari završiti dobro. Ali svi znamo da je život pun borbi i sumnji i nevjere. I borit ćemo se s tim do svoje smrti. I vjerujem da ste zaključili da današnji tekst već govori o sumnji ili nevjeri. I zato nastavljamo odmah sa Markom 9 od 14. redka. Isus se vraća sa one gore preobraženja i možemo vidjeti što se događalo u podnožnju te planine. Ne gore, nego planine. Kaže ovako, kad su došli do ostalih učenika, vidjeli su gomilu ljudi oko njih i učitelje zakona kako se prepiru s njim. Čim su vidjeli Isusa, vrlo su se iznenadili i požurili da ga pozdrave. Isus ih je upitao, o čemu se prepirete s njima? Neki čovjek iz gomile je odgovorio, učitelju, doveo sam ti svojeg sina, opsjednuti njemim duhom. Uvijek kad ga obuzme, baca ga na pod. Pjena mu izlazi na usta, škrguće zubima i koči se. Zamolio sam tvoje učenike da ga istjeraju, ali nisu mogli. I Isus i njegovi učenici gotovo stalno se susreću sa demonima, sa palim nečistim duhovima. A to je zato jer se u ovom svijetu konstantno događa puno više od onoga što mi vidimo našim naravnim očima. Demoni mrze ljude, pogotovo kršćane. Zli duhovi nas mrze zato jer smo stvoreni na Božju sliku i stvoreni smo da odražavamo Božju realnost. A oni mrze sve što predstavlja Boga, pa tako i nas. I oni uživaju kad vladaju nad ljudima ili im čine zlo. I Biblija radi jasnu razliku između bolesti koje su uzrokovane zlodusima i bolesti koje su ljudske. I, na primjer, doktori američkog nogometa ili ragbija kažu da igrač može imati 3 potresa uzrokovana u igri i da je to, gotova karijera ili bude se nešto dogodilo, neki poremećaj se bude javilo. A ovaj dječak je vjerovatno imao desetke i desetke potresa mozga za vrijeme svojeg života kad ga je zloduh bacao na pod. I tu su se vjerovatno javili poremećaj kad mozak udara o lubanju. Moja poanta je da nije sve uzrokovano demonima, ali nije niti sve produkt samo naše griješne naravi. Slušaj dobro. Evo 2 vrlo jednostavna primjera gdje možemo vidjeti razgovor. Sjećate se da smo u Markom evanđelju već puno put govorili o demonima jer smo se susretali, nećemo ići u to. Ali želim naglasiti jednu stvar. Na primjer, ako si kršćanin godinama i boriš se, na primjer, sa predanjem u financijskom smislu Bogu, to je onda tvoja tjelesnost. Malo ide, pa većinom ne ide, pa jednostavno više vjeruješ sebi nego što vjeruješ Bogu, pa više voliš to što imaš nego što voliš slijediti Boga, čekati na njega. To je jednostavno tvoja tjelesnost, tvoj grijeh. To je jedno. I to je jasno.
I postoje koraci koje bi trebao raditi u predanju Bogu da bi se uvjerio da je Božja riječ istinita i da nemaš razloga za sumnju. Ali, ako si godinama kršćanin i imaš, na primjer, iste ispade gnjeva koji te većinom vode u neprepoznatljivo stanje, koje inače ti nisi. Osoba koja odvratno psuje, dere se, vrijeđa, živi u svađi, ne popušta danima. Ako ti je godinama tjedni okarakterizirani da je to neprepoznatljivo, da to niko ne zna, to je užasno kako to izgleda. To je vjerovatno popraćeno sa nekim zloduhom kojem si dozvolio da ima opresiju na tebe. Činio si to ponašanje i otvorio si vrata zloduhu koji sad ima kontrolu nad tim područjem. Nisi opsjednut ako si spašen jer ne možeš biti opsjednut jer si Kristov, ali si mu dozvolio da vlada. Pogotovo ako je to neprepoznatljivo. To je tak drastično i traje godinama, to si vezan lancima zloduha. I zato to izgleda tako jako loše. I zato to tako dugo traje. I vidite razliku između tjelesnosti i opresije. I ako u svojem životu vidiš da si godinama snažno vezan, bilo to za svađe, za pornografiju, za mržnju, za neopraštanje, za gnjev, za ljenost i tako dalje. U jednom periodu, jer si ustrajao u svojem grijehu, otvorio si se prema takvom zlu i sad, kad god je prilika, takvo zlo ima vlast u tom području. Rekli smo, nisi opsjednut, ali si mu dozvolio opresiju nad sobom. Ali Isus ima vlast nad tim. I mi možemo biti slobodni, možemo naučiti prepoznavati ta dva stanja, izazivati Kristovu krv na opresiju, da nas očisti i da razbije okove zla. I moramo biti ustrajni. Ali džabe ti ako te Bog i oslobodi i ti se opet otvaraš tome i opet mu daš dozvolu. Znači, nema duhovnog rasta u području tvojeg života koje je toliko neprepoznatljivo zbog toga jer je pod opresijom, a i ako se oslobodiš, ako ne ustrajaš u tome, ako ne rasteš duhovno, opet budeš došao na isto. I onda bude se zloduh skrival i onda budeš povjerovao, pa to je samo moja tjelesnost. Nije. Ako si kršćanin, tak neprepoznatljivo, tak loše, tak zlo, tak nečisto, ne bre biti samo tjelesnost. Jer više nisi pali čovjek. U smislu, u duhovnom spašenju. I dalje imamo palu narav. A tu se opet radi o vjeri u Boga. Da li vjeruješ da je to tako ili ne vjeruješ? I to će se vidjeti prema onome što radiš i kako radiš. Ok. Znači, Isus se spustio s planine na kojoj se preobrazio i vidio je prepreku između učenika i naroda. Pitao je što se događa. I sad budem lagano govorili iz sva tri evanđelja Marka, Luka, Mateja, da uzmemo sve detalje, ne budemo sve prikazivali. Znači, imamo detalje. Odmah mu je prišao otac i pao na koljena i povikao: doveo sam ti svog sina jedinca koji je bio opsjednut zloduhom. Zamolio sam tvoje učenike da ga istjeraju, ali nisu mogli. I od sad krećemo na glavnu poantu ove propovjedi. Nisu zlodusi, demoni. Ovo je glavna poanta. Isus im je tad odgovorio: o ljudi bez vjere, ili rode nevjerni naraštaju, koliko ću dugo morati ostati s vama? Koliko ću vas dugo morati trpjeti? Dovedite mi dječaka. Njihov i naš temeljni problem je da nisu imali dovoljno vjere. Znači, nitko nije imao dovoljno vjere da se pouzda da Bog može riješiti i takav slučaj. Vjerovatno su generalno očekivali i vjerovali da Bog može. Što i puno ljudi danas vjeruje, i mi. Ali ne da može riješiti ovaj slučaj upravo sad. I to je bio test za učenike. Isus će za 6 mjeseci, ako se sjećate, otići. Uskrsnut će i bit će uznesen na nebo. I oni će morati naučiti oslanjati se na Svetog Duha, na Božje vodstvo. I vjerovati Bogu. Sad je Isus tu fizički sa nama, pa bude on riješio. Ali kad on ode, moraš odrasti. Jer toliko sam s vama, sve je po starom, pa koliko još moram gledati tu nevjeru. I nemojmo očekivati da su današnje generacije išta drugčije. Mi nemamo fizički Isusa na zemlji u njegovom tijelu ljudskom. I zato vidim da je važno upitati samog sebe: u kojim trenucima ili razdobljima ili situacijama ja imam najmanje vjere? U kojim trenucima nemaš dovoljno vjere?
U čemu općenito vjeruješ da Bog može, ali u svojem slučaju nemaš dovoljno pouzdanja u Boga da ono kako će On riješiti ovu situaciju da bude to dobro. Što bi ti rekao, zašto je to tako? Koji je uzrok tome da baš u tom području nemaš dovoljno vjere? Da li je to područje pod opresijom ili je tvoja tjelesnost? Za što u tvojem životu bi Isus mogao reći tebi i meni, o čovječe, o ženo bez vjere, koliko još dugo? U čemu? Razmišljaj o tome ovaj tjedan. Razmišljaj. Da bi mogao djelovati, da bi mogli na kućnim grupama zajedno moliti i biti usmjereni na te stvari. Redak 20 kaže, oni su mu doveli dječaka i čim je duh vidio Isusa, odmah je silno potresao dječaka. Znači ne mogu opstati pred Isusom. Tvoja situacija pred Isusom, pred njegovom krvi, zloduh ne bre opstati. Dječak je pao na zemlju, prevrtao se po tlu i pjena mu je išla na usta. Isus je opitao dječakovog oca, koliko je dugo u ovakvom stanju? Otac je rekao od djetinjstva. Zao ga duh često baca u vodu ili vatru da ga ubije. Zašto je Isus pitao dječakovog oca koliko se dugo to dešava? Trebala mu informacija. Pa kao, ako je duže od 5 godina, onda ne bre ništa. Pa ne, Isus zna sve, Isus može sve. Taj otac ili kleči, ili se spustio Isusu kod nogu. I velika buka je bila oko njih. I on je morao vikati da bi ga Isus čuo. A Isusu je bilo važno da bude blizu tog čovjeka. Došli do tog čovjeka. Ili ga je digel, ili mu se spustil. I htjeli je čuti njegovu bol. Htjeli je čuti njegov problem. Htio mu je pokazati, ja marim za tvoju situaciju. Isus je žalio se njim. Razumijemo li koliko je to važno? Mi ne dolazimo k sili, mi dolazimo k osobi. Na koji način ti prilaziš Isusu u vezi svojeg problema o kojem si malo prije razmišljao? Kojem nemaš vjere. Ovaj čovjek je pao na koljena, molio je u toj situaciji. Nije čekao da situacija prestane. U trenucima kad se događalo, molio je. U tim trenucima otac gleda na Isusa. Ne bavi se prvo on sa problemom. Isus je pokazao da je zainteresiran, da želi čuti priču oca koji cijeli život živi sa takvim sinom, cijeli život dječakovog života. Da li je tebi više dosta da gubiš na području nekog života? Dolaziš li k Isusu samo kad to sve završi, kad ti napraviš po svojem i onda ideš, ili mu u problemu dolaziš i govoriš mu svoju bol? Jer razlika. Sad si ti probal, nije išlo, sad idemo probati s Bogom. Ne, sad kad se to događa, vapi Kristu. Pomozi mi, čuj moju bol, evo ti moj grijeh, čuj moj problem. Isus želi čuti, želi biti blizu. Isusu možeš reći da i ne vjeruješ do kraja. Niti da imaš želju, niti da imaš snagu. Ako je to tvoja realna situacija, u toj situaciji se nalazio i taj čovjek. Ali rekao je, ali ako možeš, učini nešto. Smiluj nam se i pomozi nam. A Isus mu je rekao si ako možeš. Onomu tko vjeruje, sve je moguće. Taj čovjek zna da bi Isus mogao, ali sumnja. I onda mu Isus veli, ako vjeruješ, sve ti je moguće. I što to znači kao prvo? Kako se tumači taj redak? Važno je da ja imam stvarnu, čvrstu, iskrenu vjeru i onda mi je moguće sve u što ja vjerujem. Naprimjer, ako ja imam čistu, čvrstu vjeru da ja mogu letjeti, onda bom ja letel. Da li moja vjera može natjerati Boga da djeluje onako kako on nije planirao? Samo zato jer sam ja odlučio čvrsto vjerovati. Naprimjer, Bog kaže neću počiniti po tom pitanju ništa da Marin leti, ali za 20 minut je kaj boš. Marin je imao tak čvrstu vjeru i moral sam ostvariti. Da li to znači to? Da se Bog nije mogao oduprijeti tvojoj vjeri? Pa eto, Marin sad može letiti. Pa ne. Izjava sve je moguće onome koji vjeruje ne znači da ti svojom vjerom kontroliraš Boga i njegovo djelovanje. Mi često vjerujemo u gluposti. Bog treba izvršiti moju volju jer ja čvrsto vjerujem. Ne. Nego svojom vjerom se mi pouzdajemo da Bog može sve. To je onaj dio
Sve to je moguće. Znači, pouzdanje da je sve moguće. Ali što je to sve? Ima to neki početak i kraj. Što spada u to sve? I u što ja trebam vjerovati da bi mi to sve bilo moguće? Samo općenito, samo za neku situaciju. To treba razjasniti. Onaj koji vjeruje Bogu, da Bog može izvršiti sve. Sve ono što je Bog već i onako naumio. Njemu je to sve upravo ono što je Bog već naumio. I da je to moguće. U Efežanima, prvo poglavlje, Pavao piše da Bog sve čini kako želi i kako odluči. Pa eto nam. Ako vjeruješ da Bog može sve i da će Bog učiniti sve što je naumio, to je to sve, tada je to sve tebi moguće da sudjeluješ u tome. Znači, to sve ima svoj spektar. Ono što je Bog naumio. I to ti može biti moguće ako se pouzdaješ u to i ako slijediš Boga. U svemu možeš sudjelovati. Dakle, imati vjeru znači biti uvjeren da Bog može sve i pouzdati se da će učiniti ono što je već naumio. Tad ti sudjeluješ u tome. Tad ti imaš vlast od Boga, tad ti možeš biti dio, aktivan dio onog što Bog radi. A sad si možda misliš, pa ja onda jako malo možda mogu sudjelovati jer često sumnjam. Često ne vjerujem. Pravo pitanje nije da li sumnjaš i ne vjeruješ, nego što radiš sa tom sumnjom i nevjerom. Ovaj otac se bavio sa svojom sumnjom. Doveo svoju sumnju k Isusu. Nije glumatao. Pred Isusom vjerujem samo da bi nešto dobio. To se može iščitati iz njegovog odgovora. 24. redak kaže, dječakov je otac odmah povikao. Vjerujem, ali pomozi moj nevjeri. Vjerujem, Bog može sve. Želim sudjelovati u onome što Bog može, što je naumio, ali sumnjam da je to moguće u mojoj situaciji. Ili da će Božje rješenje biti savršeno dobro za mene i mojeg sina. Zato pomozi moj nevjeri. Ja se pouzdajem u tebe, ali ja sumnjam u rješenje. Prava vjera se pouzdaje u Božju neograničenu moć i podčinjuje se Božoj savršenoj volji, čak i kad sumnjaš. I onda vapi Bogu. Točno tak kak je. Dječakov otac prepoznaje da njegova vjera niti nije snažna, niti impresivna. Ali on donosi Isusu ono što ima. I to mu nije izgovor. Bude Isus sve, pa ja, nego on vapi. To je želja njegovog srca. To kaj imam, to ti nosim, ali vjerujem da možeš. Ali ti promijeni tu moju vjeru. Nije najvažnije da samo dobiš što hoće, nego hoće promjenu. Ponekad se pretvaramo da pred Bogom ili ljudima imamo više vjere nego što imamo. I onda, kad se nađemo u problemu, nismo kod njegovih nogu, ne vapimo, ne tražimo njegovo djela, i onda se naša sumnja, naše nepovjerenje može manifestirati u potpuno suprotno. Konstantan strah, nepovjerenje i mrmljanje otkrivaju tebe i mene. Da li smo stvarno rekli da smo donesli sve i sumnju Bogu ili samo to velimo da bi dobili nešto? Kad znaš da tvoja vjera nije previše impresivna niti snažna u nekim trenucima, ali si uvjeren da je slijediti Isusa najbolje rješenje za tebe. Kad otvoriš svoje karte pred Isusom i gledaš na njega, tada strah se ne manifestira kao mrmljanje, nego vapaj. Pomozi moje nevjeri. To je taj strah. Tvoje nepovjerenje se ne manifestira kao okrivljavanje Boga, druga, sebe i sarkazmom, već sa očekivanjem. Ali ako možeš, učini nešto, smiluj mi se. I možemo to iščitati iz toga. I nezadovoljstvo se ne manifestira ljutnjom ili tugom. Nikad niš ne može, nikad nije dobro, već žudnjom. Odmah je povikao, pomozi moj nevjeri. To je vapaj Bog. To nije glumački vapaj. Nego ja ti predajem sve. I zato je sad moja molitva manifestirana na takav način. Tad sudjeluješ u onome što je Krist odlučio već učiniti. Iako postoje sumnje. Razumijete, ovo je važno. Iako postoje sumnje, na takav način sudjeluješ. Jer Bog točno zna tvoje pravo stanje i vidi u srce.
a i on želi čuti tvoju bol. Zato on pita, koliko dugo? Reci mi. Olakšaj se. Smijemo imati strah, nezadovoljstvo, pa i nepovjerenje kad se dogodi, ali činjenica što ćemo s tim raditi će pokazati da li mi stvarno vjerujemo ili ne. Isuse, stalno ga izvlačim iz vatre i iz vode. Dječak ima toliko potresa mozga da su se već izrodile druge bolesti. Ja tako živim godinama. Vjerujem da ti možeš, ali sumnjam. Zato klečim tu. Bože, htio bi doći sa boljom vjerom, ali nemam. To je sve kaj imam. Neću više glumiti, dosta mi je dolaziti samo na kraju, dolazim ti sad sa onim kaj imam. I tražim da mi ti daš, da me ti promijeniš. Jednostavno mi je dosta. Stani tome na kraj, Isuse, sad kad se to događa. Prava vjera dolazi takva kakva jest. Ponovno, to nije izgovor, nego mora biti vapaj. Pomozi mojoj nevjeri. Ponekad se dogodi da molimo za sve i svašta, ali ne za više vjere. Jer mislimo da vjera mora nastati samo kao rezultat nečega, nekog iskustva. Tvoja vjera se jača iskustvima u prošlosti, ali tvoja vjera mora biti u Isusu Kristu, a ne samo vjera u Isusa Krista. To je razlika, isto kao vjerovati u padobran općenito i obući padobran i skočiti dolje. Moraš doći k Isusu da bi dobio pravu vjeru. Jer ono što nosim Isusu nije dovoljno, jer sam preslab. Dovoljno je u pogledu da mu daš i kažeš iskreno, pomozi mi. Ali moja vjera je preslaba. Moramo moliti za više vjere, poput ovog oca. Učenici su, Luka 17. poglavlje kaže da su molili umnoži našu vjeru. Pouzdaj se da će Bog dati više vjere ako mu dođeš i slijediš ga. Koliko često tako moliš? Marko kaže, kad je Isus vidio da se ljudi skupljaju oko njih, ukorio je zlog duha i rekao mu je, duše gluhoće i njemosti, zapovjedam ti da izađeš iz njega i da se nikad više ne vratiš. Jer imamo primjere da su se Isus veli, imaš trenutke kad se zloduh izađe i onda uđe 7 novih, ako se sjećate iz evanđelja, onda je stanje još gore. Jer se čovjek ponovno otvarao. Ali Isus je rekao da se više nikad ne vratiš. Duh je zavrištao, bacio dječaka u strašne grčeve pa je izašao iz njega. Dječak je ostao ležati kao mrtav, pa su mnogi rekli mrtav je. A Isus je uzeo dječaka za ruku i pomogao mu je ustati. I to je realnost. Kad se Isus pojavi, ponekad stvari izgledaju, sad sam tek dobil po prstima jer sam vjerovao Isusu, jer sam napravil tako kako on hoće. Sad mi je još gore i još teže. Vapio sam za pomoć, a sve izgleda još gore. Ali to ne znači da se Isus nije očitovao. Nego upravo zato jer se očitovao, dogodila se neka promjena i slijedi ga dalje. I vidjet ćeš da je Isus učinio dobro. 28. redak kaže, kad je Isus ušao u kuću, učenici su ga na samo pitali, zašto mi nismo mogli istjerati tog duha? Kao prvo, zašto su učenici uopće pokušavali istjerati tog demona? Pa zato jer su to već radili prije. U Marku u 6. poglavlju piše da su učenici sami izgonili demone, da ih je Isus poslao dvoje po dvoje u jednom drugom slučaju. I 13. redak u 6. poglavlju kaže da su stjerali mnoge demone. Ok, zašto sad ovog nismo mogli? Zašto smo u nekim situacijama imali snage, mogli nešto, imali pobjedu, a u nekim smo bili preslabi ili pobjeđeni? Možda je u jednostavnoj situaciji nismo uspjeli. Zato jer su se uzdali ono što oni mogu, ono iskustvo od prije. Znaju kako su to činili. Pa nije to da prvi put čini. Mnoge smo istjerali, pa možemo i ovoga. Živjeli su na jučerašnjoj vjeri. Jučerašnja vjera je bila za jučer. Za danas trebaš današnju vjeru. I to je istina. Pogledaj u svoj život. Sigurno imaš iskustvo da si u nekim težim situacijama imao pobjedu, a u nekim laganim gubiš. A radiš iste korake. Sve isto radiš kako si radio onda. Zakaj gubiš? Pa zato. Jer se pouzaš više ono iskustvo. Jer mislimo da vjera mora izaći iz iskustva koje smo imali. Ne, to ojačava vjeru koju imamo u Kristu. Mi moramo doći k Kristu po vjeru. Na primjer, imali smo vjere i radili smo korake, sad ih znamo koji su, po pitanju kupnje ove zgrade. Išli smo u riskantne i u ozbiljne korake.
Kad su sva vrata se zatvorila zbog toga jer smo slijedili Boga, Bog je pokazal, evo moje slave i poprinose, znate i sami. I vidjeli smo Boga na djelu. Bilo nam je moguće sve ono što je On već odlučio i u tome smo sudjelovali. Znači, sve nam je moguće, tak? I ova zgrada. Ali to sve je imalo svoj kontekst. Sve ono što je Bog već odlučio, ako smo koračali, išli u sve one riskantne korake, dobili smo to što nam je moguće u Bogu. Ali sad, za nadogradnju i za opremanje, trebamo novu vjeru. I treba nam drugačiji koraci koji budu došli. Drugačiji izazovi. Vjera koju si imao prije sad može osnažiti, ali dolaze drugi koraci. Ako probamo sad raditi iste korake, to možda nije Božji plan. Možda, to smo napravili, sad na drugačiji način. Sad te Bog vodi u drugačije probleme. Ne može živjeti na jučerašnjoj vjeri. Ona može osnažiti tvoju vjeru i pouzdanje u Boga, ali moraš svaki dan ići Bogu po novu vjeru. I puniti se novom vjerom. A kako se to puni novom vjerom? A Isus je odgovorio, redak 29. Isus uvijek odgovori. Takvog duha može se istjerati samo molitvom. Ne iskustvom, ne znanjem, nego molitvom. Što Isus govori? Da biste vi mogli izgoniti takve duhove i da bi mogli sudjelovati u svemu onome što je meni moguće, na način koji sam ja to već naumio, ti trebaš poziv na molitvu shvatiti ozbiljnije nego do sad. Jedino tak budeš sudjelovali, jedino tak ti bude moguće sve ono što je Bog već naumio. U ovisnosti o Bogu i u upoznavanju što On želi, u toj molitvi ti budeš dobio novu vjeru. Poziv na molitvu moraš uzeti ozbiljnije. Taj princip vrijedi za nas. Da bismo se mogli suprotstaviti problemima, neprijatelju, svojoj naravi, moraš uložiti puno više truda u molitvu. I nadam se da nas to ohrabruje, jer nam Bog daje pristup, princip. I govori nam, postoji veza, direktna veza između tvojeg molitvenog života i tvoje vjere. Snažni molitveni život će voditi u život snažne vjere. Ja volim onu izreku, niti jedan čovjek nije veći ili snažniji od svojeg molitvenog života. Ako hoćeš znati koliko si snažan duhovno, samo pogledaj koliko moliš. To je isto. To će ti reći tvoju snagu. Hoćeš više snage? Onda bomo trebali slušati ono koje Pavao veli Timoteju. Vježbaj se u pobožnosti. Više molitve prema Bogu vodit će u veću intimnost sa Bogom. A dublji intimni odnos sa Bogom će ti pokazati koliko je Bog stvaran. I što ti se Bog više obznanjuje stvarnim, što ga ti više doživljavaš, on je jednako stvaran, samo ga ti više doživljavaš, to ćeš mu se više diviti. A što ćeš se više diviti nečemu, to ćeš više oponašati to. Ako se nečemu diviš, nekom poslu, nekom načinu rada, nekom razmišljanju, ti pokušavaš to raditi jer se tome diviš. A štovanje je zapravo neprestano divljenje iz srca. U tom trenutku oni se nisu divili Bogu i nisu vjerovali na takav način njega, zato nisu mogli. Isus da je bio pokraj njih, da su oni na takav način vjerovali, možda bi im dao, daj ti, vidim da imaš vjere, daj ti. Dok ga nema, mogli su isto to, da su imali takvo divljenje koje te vodi u ovo ponašanje. I tu dolazi disciplina. Rast u molitvenom životu proizvodi snažnu vjeru. Prvo Timoteju 4, 7-8 kaže ustrajno se vježbaj pobožnom životu. I sad tu postoji opet spektar stvari. Ali molitva je pobožan život. Tjelesno vježbanje ima svoju vrijednost, naravno, to vidimo. To je očito. Ali vježbanje pobožnog života u svakom pogledu vrijedi više. I to je isto vidljivo. Kak su tvoji mišići, tvoje salo koje je nestalo, tvoje zdravlje koje se poboljšalo, kak je to vidljivo? I točno tak je vidljivo tvoj duhovni rast, tvoja molitva i tvoja vjera. Nemojmo govoriti u kaj vjerujemo, živimo kaj vjerujemo. A jedino možemo živjeti ako se vježbamo. I onda veli, to vježbanje ne samo da je vidljivo, nego ono obećava blagoslov i u ovom i u budućem životu. Ovo nije samo općenita smjernica, kak veli u izrekama, poučavaj svoje dijete pravom putu, pa će hoditi tim putom. To nije obećanje.
Ako to radiš, to može biti ishod, ali u konačnici dijete je to koje odlučuje. Ali ovo je obećanje. Ako se vježbaš u pobožnosti, ti imaš blagoslov i u ovom i u budućem životu. To uključuje život molitve. A Jakov nam onda govori o posljedicama ako se ne vježbamo. Ne dobivate jer ne molite. Ne veli ne dobivate jer ne činite korake. Činim korake, iste one kako smo skupili novce za zgradu do sad činim isto, ne funkcionira. U čemu je stvar, Bože? Ne slušaš, ne gledaš što je sad to sve moguće Bogu, u kojem je to obujmu, ne prepuštaš se tome i zato radiš pogreške, makar pratiš svoja iskustva. Ustrajno moli i Bog bude učinio moguće sve onim što je već odlučio učiniti. I sad Isus po drugi put spominje svoju smrt. Križ je mjesto na kojem je Isus pobjedio našu sumnju i naš grijeh i nevjeru. Križ je mjesto gdje je platio sav naš grijeh. Redak 30 kaže: zatim su Isus i njegovi učenici otišli iz tog mjesta i krenuli kroz Galileju. Isus nije želio da itko sazna gdje su, jer je želio u miru poučavati učenike. Sjećate se onog prijelomnog trenutka kad smo rekli da se bo sad Isusova služba promijenila malo. Više ga ne interesira javno djelovanje, čak i dok je vidio da ljudi dolaze, brzo je izgonio tog demona. Sad se usmjeril učenicima, u miru ih je htjel poučavati i pripremati za djelo službe koje ih čeka. To je ono što mi moramo raditi kao crkva. To je ono što mi pokušavamo raditi. Ako mi u tome imamo izgovore, su druge stvari važnije. Ako aktivno ne pripremamo crkvu za djelo, kao što je Isus to učinio, niti bomo mi više molili, niti bomo imali više vjere, to jednostavno ne bi išlo. Isus ih je u miru htjel poučavati. Učeništvo, 1 na 1, je to. I ne samo da se ti opremiš, nego tvoja zadaća i moja zadaća je da to činimo za druge. Ako ti kroz svoj život nikog nisi imao da si poučaval i da si ga vodil, onda si fulal najveću zapovjed koju je Isus dao. Čini moje učenike. Moje propovijedanje vas sad ne čini učenicima. Može poboljšati, možete naučiti, može nam nešto sinuti, ali učenici vas čine one osobe koje sjednu s vama i idu redak po redak. Kad smo na kućnoj grupi, to je već oblik učeništva. Ali nemojmo se zavaravati. Ako ti i ja nikog ne vodimo za ruku, kak vodiš svoje dijete, kak ja vodim svojeg Noela, kak ne ispravljam njegove sumnje, ako na takav način ne vodiš baš nikog kroz svoj život, ja ne znam kam možemo onda uvrstiti onu Božju zapovjed: idite učinite sve učenike. Kak? Jesmo mi pjevali tu? Koga je to učinilo učenicima? Koga to čini? Mislim, može neko se obratiti, ali koga to čini učenicima? Činiti i događaj nije isto. Ti i ja smo pozvani činiti, ali za to se trebaš prvo opremiti. I on ih je poučavao i veli: sin čovječi uskoro će biti predan ljudima i oni će ga ubiti. Za 3 dana nakon što ga ubio skrsnut će. No oni nisu razumjeli. Što govori, bojali su se pitati o tome. Ne razumiješ, činiti se nemoguće. Kak buš ti, koga budeš ti činio? Prvo se opremi. Daj potroši vrijeme. Uloži u Božji nam, opremi se. I onda buš vidio da ti bo Bog dao koga buš ti vodao. Nemoj doći i tražiti: ja bi sad vodil tebe i tebe i tebe. Daj se ti opremi. I onda boš vidio kako ti bo Bog nekog dao u život. Potpuno neplanirano, možda nisi planirao tu osobu, ali dobro budeš. Jer je Bog vjeran svojoj riječi. Usprkos tome što se borimo s nevjerom, Bog nas ne osuđuje jer je već Krist bio osuđen umjesto nas. I kad se borimo s nevjerom, možemo ponizno priznati Bogu znajući da nas voli i da nas je očistio i da nas želi pripremati. Ja vjerujem u tebe, Bože, ali moraš mi pomoći svojom količinom vjere. Pomozi mi. I kad mi pomogneš, ja mogu činiti tvoju zapovjed. Efežanima i Judina poslanica govori da trebamo moliti u Duhu Svetome. To znači ponizno ovisiti o Bogu da će ti On pomoći molitvi. Da će ti pomoći kako da moliš. I prije. Moliti u Duhu Svetome znači biti nadnaravno osnažen Božjim duhom. Nemoj pokušavati samo moliti u svojoj snazi. Traži od njega. Pomozi mi. Ti učini. Vapi za tom snagom.
nemamo sposobnost povezati se s Bogom na toj razini bez Duha Svetog. Jer ga onda ne bi Bog poslao dolje. I Duh Sveti će te osposobiti. Kad te on osposobi, ti ćeš ići u molitvu i to će biti potpuno drugačije od onoga što si činio sad. Do sad. Vapi sa očekivanjem da će Duh Sveti djelovati. I ako te on potakne, imat ćeš snažan poriv i potrebu za molitvom. I to ćeš učiniti, znaš kad? Odmah. Neka nam Bog pomogne da tako molimo i da tako živimo. I da se ti koraci manifestiraju u život učeništva. Da u miru možemo poučavati druge, koji će poučavati druge. Bože veliki, tebi neke sva slava i čast. Ja te molim, pomogni nam prepoznati našu tjelesnost i našu opresiju, ako je ima u našem životu. Da znamo reagirati i doći pred tebe tak kak je. Pomogni meni da ne glumim, da imam više vjere. Daj da u tebi tražim svoju vjeru za danas. Da razumijem da ja nemam više snage od onoga koliko molim. Hvala ti jer si milostiv, hvala ti jer čuješ našu bol, hvala ti jer te interesira. Hvala ti jer ti možemo reći točno kako jest. Hvala ti jer si nas opremio sa svojim duhom, da možemo djelovati ako dođemo pred tebe iskreno. Duše Sveti, molim te, djeluj u nama, potakni nas, oslobodi nas od onih stvari koje nas tlače. I onda nam pomogni, daj nam snage da odemo i opremamo se tebi na slavu. Zahvaljujem ti na svim pobjedama u našem životu. Zahvaljujem ti na svemu kaj si napravio do sad. Molim te, pomogni nam da zajedno razumijemo tvoje sljedeće korake za nas i pomozi nam da budemo veći ljudi vjere. Amen.